Ovo je tek dio Gracijanovih zahtjevnih treninga kojima se pripremao za lanjsku paraolimpijadu. Upornost je ovoga puta nagrađena jer je stazu na humanitarnom maratonu u Italiji Turčinović prošloga vikenda prošao za 1 sat 13 minuta i 34 sekunde, čak 4 minute brže od nacionalnog rekorda. Mogu samo spomenuti da sam od 2009. godine sve nekako po sekundama, po minutama obara te rekorde. Zadnji rekord je bio 1.17, točno 0.4 u padovi. I evo, nisam, opet ću reći, očekiva, ali trud se isplatio. Ukupnom je poredku na maratonu Turčinović u svojoj konkurenciji bio deveti. Uvjeti nisu nam kao na svjetskoj razini Znači, e, njih prati u cijeli timovi. Turčinović stoga smatra da su istarski sportaši s invaliditetom i kada ne osvajaju prva mjesta i uspješni. Jedan od njih je i mladen Jurada koji se idućeg vikenda u Španjolskoj natječe na Evropskom prvenstvu u streljaštvu. Pred Turčinovićem su također novi izazovi. Ušao sam u reprezentaciju tako da za drugu godinu vjerovatno će biti neko veliko natjecanje. Prije toga će kaže Turčinović ipak napraviti kratku stanku, a onda ponovno na treninzima jačati mišiće i kondiciju.